Tko su pledici? Atraktivna vanzemaljska vrsta koju mnogi ljudi smatraju našom kozmičkom braćom. Ima li istina ovim tvrdnjama ili u pitanju potpuna fantastika? Dobrodošli u svijet gdje je sve moguće i dobrodošli na Balkan UFO kanal. Tisućama godina naši preci su promatrali i štovali zvijezde. Neke od tih zvijezda su bile istaknutije od drugih, poput Plejada, skupine zvijezda udaljenih 444 svjetlosne godine i također poznate pod nazivom Sedam sestara. Bez teleskopa, golim okom možete vidjeti 6 zvijezda ove skupine, ali postoji i 7. Izgubljena zvijezda i česta tema u mitologijama mnogih drevnih naroda. Od grčke mitologije, gdje su Plejade smatrane za 7 sestara Titan Atlasa, pa do nordijskih i kelskih mitologija poput Nebra, nebeskog diska pronađenog u današnjoj Njemačkoj starog 3500 godina, gdje možete vidjeti jedan od najranijih prikaza ovih zvijezda. Malo je poznata činjenica da su Japanci štovali, to jest još uvijek štuju ove zvijezde, što dokazuje logo jedne od poznatijih automobilskih kompanija po imenu Subaru. Subaru ili u prijevodu sa japanskog Plejade, logo kompanije na kojim se i nalaze ove zvijezde. Dakota, američki Indijanci vjeruju da su ljudi porijeklom sa Plejada i da kada umremo, odlazimo natrag živjeti na Plejade. Teško je pronaći drevnu civilizaciju koja i nije imala mit povezan s ovim zvijezdama od kojih i mnogi štuju i dan danas. Zašto je to tako? Zašto su Plejade toliko posebne? I gdje su u toj cijeloj priči pledici? Navodna vanzemaljska vrsta, jako slična ljudima koja dolazi sa ovih zvijezda. Ovaj video danas će biti zanimljivo putovanje između činjenica, mitova i legendi, pa sve do fantastične tvrdnje određenih ljudi koji tvrde da su bili u kontaktu ili su u stalnom kontaktu s ovim bićima. Idemo prvo sa nekim fantastičnim tvrdnjama i nužno je naglasiti da se mali broj ozbiljnih ufologa bavi s informacijama u nedostatku dokaza i kada budemo došli do određenih čvršćih dokaza, ja ću vam to i naglasiti. Plediti su vrsta jako slična nama i iz tog razloga i smatraju našim dalekim rođacima. Gotovo uvijek u pravilu prilikom kontakta nose uske kombinezone i s ljudske točke gledišta izuzetno su fizički privlačni. Visina u prosjeku 2 metra i naizgled bez viška tjelesne masti. Muškarci su mišićave građe dok su žene, iako povećane mišićne mase, ipak ostale ženstvene. Žive u prosjeku 700 godina i za njihov izgled je zaslužan nedostatak pigmenta u koži i kosi koji im daje ovakav izgled. Plava kosa i plave oči su najčešća karakteristika, iako postoji svjedočanstva sličnih bića koja su bila potpuno bez pigmenta, jako bljede puti i bijele kose. Sve ove grupe humanoida spadaju u istu ili sličnu skupinu koju neki ljudi nazivaju nordijski vanzemaljci jer izgledom jako podsjećaju na narode Sjeverne Europe. Neki su toliko slični ljudima da bez problema žive i rade među nama dan danas. Iako ih možete susresti u fizičkom obliku, oni su sposobni za postojanje na astralnom planu, to je žive u dimenzijama iznad naših granica shvaćanja i mogu slobodno prelaziti iz jednih stanja u druga, što promatravcu izgleda kao nadnaravno. Iako su generalno miroljubivi, postoji svjedočanstvo o drugačijim namjerama određenih skupina ovih bića, koja su, čini se, podijeljena kao što je podijeljena naša civilizacija. Neki odbijaju svaki kontakt s nama, drugi pokušavaju miroljubivim putem utjecati na čovječanstvo, dok navodno postoji militantna skupina unutar njihove civilizacije koja je zaslužna za određene ratove i koja situaciju na planetu pokušava promijeniti nasilnim putem. Za ovaj zadnji primjer možda imamo slučaj Mari Oršić koji smo nedavno obradili u kojem je navodno upravo ovakva militantna skupina bića surađivala sa Njemačkom u Drugom svjetskom ratu i tadašnjim nacistima u svrhu širenja svoje agende. Druga negativna stvar povezana s ovim bićima su slučajevi seksualnih kontakata s ljudima. I znam da će neki od vas sada pomisliti, pa što je tu negativno, da se barem meni nešto tako dogodi. U praksi to ponekad zna izgledati malo drugačije, riječ je o seksualnom uznemiravanju, pa čak i o silovanjima. I ako ovakve stvari djeluju kao totalna ludost, postoji nekoliko jako ozbiljnih slučajeva koji možda potvrđuju ovakve nevjerojatne tvrdnje. Doćemo do toga malo kasnije. A otkuda mi znamo sve ove informacije?
Prva moderna spominja ovih bića dolazi od strane Georgea Damskog, Poljaka doseljenog u Sjedinjene Američke Države, koji je tvrdio da je u kontaktu s ovakvim bićima. Točnim bićem po imenu Orton, koji je dolazio sa planeta Venere, jer ova bića imaju baze i na Marsu i Saturnu, to je barem je Damski tako tvrdio. I ne samo da je bio u kontaktu s njima, nego i fotografirao njihove svemirske brodove, te je čak i bio s njima na putovanjima po sunčevom sustavu. Mnogi, ako ne i svi ozbiljni ufolozi, smatraju da je George Adamski bio običan prevarant koji na valu znanstvene fantastike pokušao zaraditi koji dolar, između ostalog i za pisanje svojih knjiga o ovim događajima. Drugi istaknuti moderni izvor ovih priča dolazi od strane Eduarda Alberta Mayera, poznatije kao Billy Mayer, čovjek za kojeg ste neki od vas više puta tražili da napravim video. Billy Mayer je Švicarac koji također tvrdi da je bio u kontaktu s ovim bićima koji su počeli još kad je bio dijete 1942. godine u dobi od samo 5 godina. Bića koje je nazvao Pledici, koja su dolazila sa planeta po imenu Era, udaljenog 80 svjetlosnih godina od Plejada, planet koji se nalazi u dimenzionalnom pomaku u odnosu na našu dimenziju. Drugim riječima, nama je nevidljiv. Ovo je čovjek koji tvrdi da je bio u fizičkom, ali i telepatskom kontaktu sa mnogim od ovih bića, od kojih su jedna od istaknutih, žena po imenu Semjase. I ova bi ostala jedna od mnogih sličnih ispričanih priča da Billy Mayer nije otišao korak dalje i napravio nešto što ga je u očima znanstvenika, istraživača i ozbiljnih ufologa skroz pokopalo. Billy Mayer je tvrdio da je dobio dopuštenje za fotografiranje i snimanja videa njihovih svemirskih brodova, koje je on nazivao Beamships. Tu dolazimo do problema jer na osnovu mnogih analiza, a govorimo o ozbiljnim analizama poznatih ufologa, čini se da je sve što je Billy Mayer uslikao montirano i lažno, sa raznoraznim maketama umanjenog mjerila. Slike tih svemirskih brodova i videa tih događaja upravo gledate i prema većini modernih UFO istraživača i znanstvenika, ovo je prijevara koja baca i sumnju na sve što je Billy Mayer govorio. U 20. stoljeću ljudi poput Billy Mayera i Georgea Damskog je bilo sve više i više, što između ostalog i dovelo do stvaranja New Age pokreta, koji su neki ljudi nazivali UFO religijom. I nakon tih 70. godina prošlog stoljeća, kada se navodni fizički kontakti gotovo prestali događati, počela se uzdizati nova skupina ljudi koja je tvrdila da su u direktnom kontaktu s ovim bićima putem kanaliziranja. Ljudi poput Barbare Marsinijak, koja tvrdi da je se ovakva bića javljaju od 1988. godine, koja su ovdje da nam pomognu našem duhovnom uzdizanju i transformaciji svijesti usmjeravajući ljudsku civilizaciju prema duhovnoj evoluciji. A za one koji ne znaju, kanaliziranje je metoda koja navodno osoba pomoću transa u stanju meditacije može stupiti u kontakt sa bićima iz viših sfera postojanja, bićima poput pledijaca, ali i sa negativnim bićima koje mnogi vjernici nazivaju demonima. Nevezano za Barbaru Marsinijak, osobno smatram da su sigurno preko 99% ovakvih ljudi teški prevaranti željni vašeg novca, jer istraživajući ovu temu na raznoraznim stranicama, pitanje je vremena, kada će vam iskočiti oglas da kupite nešto ili će vam uskratiti čitanje članka dok ne platite pretplatu na njihovu web stranicu. Novac, novac i još malo love je mnogim ovakvim ljudima jedini motiv. Međutim, što to znači? Da priča o pledicima nije istinita? Naravno da ne. Kada istražite ovakve rubne teme, budite spremni na probijanje kroz tone i tone smeća, neprovjerenih informacija bez dokaza, svakakvih ljudi koji tvrde svakakve stvari koje mogu, ali ne moraju biti istina. Ali unatoč tome, postoji veliki broj ozbiljnih slučajeva koje nikako ne možemo zanemariti. Kao i sa slučajima sa Greysima, to je s popularnim malim sivima i drugim bićima, kroz čitavu ljudsku povijest ljudi govori o susretima sa prekrasnim bićima nalik ljudima. Bića koja bi se naglo materializirala ili nestala, bića koja bi lebdila iznad tla, bića koja su komunicirala sa raznim ljudima pomoću vizija. Mnogi ljudi vjeruju da su upravo ovakva bića pomoću vizija nadahnula ljude koji su promijenili našu povijest. Ljudi kao Leonardo da Vinci ili Nikola Tesla, itd. Bića koja putem pojedinaca utječu na razvoj ljudske civilizacije. Jesu li to bića pod puno poznatim imenom koji koriste vjernici? Bića po imenu Anđeli. Jer evo jedne zanimljivosti. Klasični prikaz anđela ukazuje na to da su anđeli imali krila.
Međutim, to je moderni mit jer u Bibliji se krila jako, jako rijetko spominju kod ovih bića i sama krila uopće nisu važna za biblijske priče te su tek kasnije kroz povijest kozmetički dodana jer kako su stari ljudi mogli prikazati leteća i lebdeća bića nalik ljudima. Samo na jedan jedini način koji su mogli razumjeti. Dodali su im i prikazima krila jer kako drugačije bi ova bića mogla letiti. Tadašnji ljudi nisu shvaćali što gledaju. Što se tiče ozbiljnijih slučajeva, imamo i to, poput Jessie Rosenberg iz Engleske koja je 1954. godine vidjela ova bića u letjelici iznad njezine kuće. Tema koju sam napravio i poseban video prije godinu dana, jedno izuzetno ozbiljno svjedočanstvo. Pa recimo slučaj iz Brazila o kojem nisam nikada govorio, kojim ću jednom napraviti opširan video. Događaj iz 1957. godine kada je brazilski farmer Antonio Villas Boas imao bliski kontakt s ovim bićima. Bliski seksualni kontakt, kao i Peter Curry iz Australije. Neke od tih priča su izuzetno uznemirujuće i bacaju negativno svjetlo na neka od ovih bića i njihove motive. Jer iako na prvo ovo djeluje kao totalna glupost i ludost, slučajevi poput brazilskog farmera Antonija Villasa Boasa su izuzetno ozbiljni i spadaju pod ozbiljnu ufologiju koju proučavaju ozbiljni istraživači. Ozbiljni događaj u kojima su sudionici prolazili poligraf testiranja, opsežna ispitivanja od kojih su neki imali fizičke dokaze, tako da priča o vanzemaljskim bićima nalik ljudima nikako u potpunosti ne možemo odbaciti kao totalnu glupost. To su slučajevi koje ja osobno najviše volim. Ozbiljne, provjerene i dokumentirane priče ljudi koji su možda stvarno doživjeli nešto većini ljudi nezamislivo. Što se tiče onih fantastičnih stvari, mnogi od vas su me tražili da napravim video o Ashtar Sheranu, vođi Ashtar Galaktičke komande, organizaciji vanzemaljaca poput Star Trek Federacije koja se bori protiv reptila i Greysa za prevlast nad ovim planetom. Navodni pozitivci koji se bore za boljitak ljudske civilizacije i samog planeta, scenariju kojim se kroz tisućljeća odvija konstantna borba koje je bojno polje naš planet. Ovo je jedna popularna popcorn tema iz UFO folklora koja ide debelo preko ruba znanosti, ali ako baš neki od vas žele, mogu napraviti video o tome na svoj način. Ozbiljno i kritički, bez senzacionalizma i pretjerivanja. Ovo danas je bio opći pregled navodne vanzemaljske vrste po imenu Pledisi. Kroz pojedinačne UFO slučajeve u bližoj budućnosti ćemo se sigurno opet susresti s ovim imenom. Mnogi ljudi vjeruju u ovakve stvari, koliko god fantastično zvučale, dok mnogi ljudi žele vjerovati. Kozmička braća nalik anđelima koji nam žele dobro. Lijepa priča za koju bi neki ljudi voljeli da je istinita. Naravno, neki ljudi smatraju da je u pitanju totalna glupost i čista znanstvena fantastika. U koju skupinu ljudi vi spadate? Istina je rijetko kad crno-bijela. Vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje je istina ponekad čudnija od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!